Još jedna velika vježba hitnih službi Krapinsko-zagorske županije održala se ovaj puta na području općine Kumrovec. Vježbu je zajedno sa ravnateljem Zavoda za hitnu medicinu Krapinsko-zagorske županije, načelnikom općine Kumrovec Robertom Šplajtom, pratio župan Krapinsko-zagorske županije gospodin Željko Kolar. Ovo je peta vježba u organizaciji Zavoda za hitnu medicinu. Imamo na vježbi 50 unesrećenih osoba, ukupno imamo 230 sudionika vježbe. Od sudionika, osim organizatora Zavoda za hitnu medicinu, imamo i pripadnike policije, temeljne interventne, pripadnike vatrogasaca, javne vatrogasne postrojbe, DVD-a Kumrovec, imamo centar 112, imamo Crveni križ, županijski sa gradskim društvima Crvenog križa, opća bolnica Zabok, dom zdravlja Krapinsko-zagorske županije. Evo, to je statisti su nam učenici srednje škole u Pregradi, smjer za medicinske sestre i tehničare. Naravno da je ova vježba pokazala da su sve žurne službe Krapinsko-zagorske županije, a i naše općinske, spremne za ovakve, ne daj Bože, situacije. Ja kao čelnik općine i kao čelnik civilne zaštite sam iznimno zadovoljan sa odrađenom vježbom i siguran sam da, kao što su danas sve službe reagirale, da će tako reagirati i kod prave situacije. Je vidljivo da smo vrlo usklađeni u radnjama, da se vidi da su ovu vježbu vrlo ozbiljno shvatili, vidi se motiviranost i angažiranost samih sudionika, vidi se da je tu jedno veliko znanje koje posjeduju naše hitne službe i naravno, ja to stalno govorim da pojedinačno, kad naše hitne službe izlaze na intervencije, su svi pojedinačno sjajni. Na nama je da ih sinhroniziramo i toliko igramo da kad imamo nedobog ovakve velike nesreće kao što je ova danas predstavljena u Kumrovcu i da oni sinhronizirano rade savršeno tako kao što radi svaki kad pojedinačno izlazi na svoju intervenciju. Scenarij vježbe odnosio se na intervenciju nakon eksplozije svlačionice koja se dogodila za vrijeme sportskog natjecanja na stadionu Razvoru. Pa evo, znači radi se o simulaciji vježbe sa 50 ozlijeđenih, radi se o eksploziji u svlačionici za vrijeme jednog sportskog natjecanja, tom prilikom je nastala eksplozija kotlovnice gdje se dogodilo urušavanje. Tim povodom bilo je potrebno znači obaviti i intervenciju od strane vatrogasaca koji su obavili i gašenje požara i pripremanje mjesta za sigurnost transport i transport ozlijeđenih na mjesto predviđeno za trijažu. Nakon toga mi postupamo u medicinskoj službi prema principu velikih nesreća, budući da se radi o nesreći od 50 ozlijeđenih osoba. Pa evo, 20 pripadnika civilne zaštite je sudjelovalo u ovoj vježbi, plus DVD Kumrovec koji je stvarno u kratkom roku izašao na ovu vježbu i gdje su svi pokazali da su spremni i na sve izazove koje od njih očekujemo, ali ne daj Bože takvih stvari u budućnosti da nam se dogode, ali evo, možemo stvarno, ponavljam još jedanput, biti iznimno zadovoljni ne samo sa službama koje djeluju u općini Kumrovec, nego i sa svim službama Krapinsko-zagorske županije. Na vježbi se mogao vidjeti i veliki dio opreme s kojima službe raspolažu, a predstavljeno je novo vozilo koje su iste dobile na korištenje. Ono što mi je drago vidjeti, a drago mi je da su i primijetili ostali, da su naše službe sjajno opremljene, da mi veliki novac ulažemo u opremanje i to je naša obaveza, jer zapravo mi kroz opremu moramo pratiti njihovo educiranje, njihovo znanje, njihovu motiviranost, njihovu angažiranost. Iz ovoga što smo danas ovdje mogli vidjeti, mislim da smo i uspjeli u tome. Danas smo i predstavili novo zapovjedno vozilo, zapravo hitne koje je iz projekta Crosslaw Safe nabavljen i vjerujem da će naravno i dodatna analiza koja se uvijek radi nakon takvih velikih vježbi,
koju će raditi sami dionici, zapravo pokazati možda još i neke detalje koje bi nam mogli omogućiti da zapravo u budućnosti budemo i još bolji. U svakom slučaju, ovom vježbom poslana je važna poruka građanima da mogu biti sigurni u slučaju da se dogodi neka slična nesreća širokih razmjera, jer su županijske hitne službe spremne i na visini zadatka.